danas je ključno pitanje kako pokrenuti gospodarstvo. Istina je, mnogi će reći to nije u nadležnosti predsjednika, ali ja nudim promjenu okvira u kojima radi gospodarstvo, predlažem ozbiljne, velike institucionalne promjene, ustavne promjene, koje bi zajedno sa naravno drugčijom poslovnom filozofijom, okretanjem modernom gospodarstvu, trebalo učiniti to da nam zemlja izađe iz krize. Naime, danas vrlo teško dobivamo investitore upravo zato jer institucionalni okvir nije dobar. Bilo je previše korupcije, bilo je čekanja, presuda koje traju 10, 12, 15 godina, predugo se čekalo na različite, kako to popularno kažemo, papire, dozvole i slično. Postoji jedno nepovjerenje u Hrvatsku kao destinaciju za investicije i to ćemo promijeniti. Evo, ponovo sam obišao dobar dio Sisačko-moslavačke županije. Susreo sam se sa ljudima koji, evo, ovdje vode institucije, ali i sa gospodarstvenicima. Vidio sam od mega kompanija, možda i s nekim problemima poput Petrokemije, evo pa do mladih ljudi koji ovdje čine svoje prve korake u poduzetništvu. Moj zaključak nakon onoga što sam vidio da kreacija i kreativni mladi ljudi ovdje, isto tako i u Petrokemiji, bez obzira na probleme, nose jedan boljitak ovdje. I siguran sam da ću u jednom novom okružju, novi okvir, evo kakav ja nudim u svojoj kampanji, i gospodarstvo uz demokraciju, znači jedan novi put. Jedna od komponenti mog programa je nova ekonomija. Što znači nova ekonomija? Znači da se kao prvo odvije u jednom drugom institucionalnom okružju, predlažem regionalizaciju Hrvatske, predlažem drukčije odnose među državnim tijelima, jednu veću efikasnost sustava, ali ono što je važnije, izričito kao jedan temelj u Ustavu stoji upravo i pojam nove ekonomije, zelene ekonomije, cirkularne ekonomije. Ono što je posebno važno, to je određeni entuzijazam koji sam prepoznao i upravo taj entuzijazam je onaj sastojak koji često nedostaje našem društvu. Siguran sam da je budućnost Sisačko-moslavačke županije dobra budućnost i evo, želim da zajedno budemo na pravom putu.